iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme odredi gospodin drugih 70 dvojcu učenika i posla ih po dva pred sobom u svaki grad i u svako mjesto kamo je kanio doći. Govorio im je, žetva je velika, ali radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalju u žetvu svoju. Idite, evo, šaljem vas kao jance među vukove ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuće i nikoga putem ne pozdravljajte. U koju god kuću uđete, najprije recite, mir kući ovoj. Budi li tko ondje prijatelj mira, počinuće na njemu mir vaš, ako li ne, vratit će se na vas. U toj kući ostanite, jedite i pite što se kod njih nađe. Ta vrijedan je ratnik plaće svoje ne prelazite iz kuće u kuću. Kad u koji grad uđete pa vas prime, jedite što vam se ponudi i ličite bolesnike koji su u njemu i kazujte im, približilo vam se kraljestvo Božje.